razgovarano je o brojnim temama. Možda će ponajbolje moći odgovoriti upravo kolege iz lokalne samouprave i kolega sa Riječkog aerodroma koji je s nama vezano za razgovore sa zračnim lukama. Imamo interes povezivanja regija, imamo interes otvaranja zračnih linija, razgovarano je i o razmjeni u domeni turističkih projekata. Vidimo da imamo zajedničke dodirne točke vezano na mogućnosti razvoja turističkih projekata koji valoriziraju kulturnu baštinu. Ono što smo razgovarali ovdje kod vas u lokalnim samoupravama, odnosno u opštini Pirot i u okrugu Pirot, razgovarali smo zapravo u najvećem dijelu o problemima koji su nam slični. I dijelimo zajedničku povijest iz iste države i uglavnom smo vezano za privatizaciju, tranziciju, raspad velikih industrijskih sistema prošli sličan put. Sada nastojimo i jedni i drugi pronaći svoje mjesto pod suncem. Jedan od načina kako se dobro radi, kao što vidit ćemo danas ovdje, je upravo slobodna zona Pirot. Jedan od ciljeva našeg posjeta ovdje Pirotu je svakako i ovaj novi industrijski kompleks koji Mišelin otvara ovdje u slobodnoj zoni Pirot. Da li se rodila neka ideja o nekoj saradnji poljoprivreda, turizam, konkretno kroz razgovor? Konkretno nismo razgovarali o konkretnim projektima, međutim o dodirnim točkama u svakoj od domena jesmo. Znamo da imate dosta, konkretno ja sam upoznat, pošto sam i te struke, poljoprivreda vam je bila u jednom dijelu povijesti značajan faktor u razvoju općine. Iznenađen sam koliko je to malo u odnosu na godine, ajmo tako reći zlatne godine ovčarstva ovdje i proizvodnje mliječnih proizvoda. Međutim, ono što se nameće kao pozitivna stvar je da imate neke brendove kao što je sir, kao što su čilimi, brendovi koji su zapravo tu, samo treba podići proizvodnju i izići na tržište. To je zapravo možda i lakši proces nego ono što se svi drugi trude da kad imaju proizvod da stvore brend.